Dobro vam večer u Dnevniku TV1 Sarajevo. Danas liči na glavni grad, a Bosna i Hercegovina na pravu državu. U Sarajevu je Papa Franjo i to je glavna svjetska vijest. Iz Sarajeva se Papa obratio cijelom svijetu. Papa Franjo trenutno je na posljednjem odredištu svog posjeta Sarajevu i Bosni i Hercegovini. U Nadbiskupskom centru za pastoral mladih Ivan Pavao II. Traje susret Svetoga Oca sa mladima. Vjeroispovijesti, razne religije i svjetonazori. Vaš posjet je vrlo važan za mir i budućnost. Mirovni je proces u tijeku, ali još nije završen. Mladi žele dati svoj doprinos i Katolička crkva želi biti uz njih na tom putu. Hvala vam, Sveti Oče, za vašu blizinu, podršku i riječi koje ćete nam uputiti. Živjeli! Hvala Monsignoru Semrenu, biskupu za mlade, na prisutnosti i uvodnim riječima koje ćemo svakako dugo pamtiti, baš kao i cijeli ovaj povijesni događaj za mlade u Bosni i Hercegovini. A sve to zahvaljujući Nadbiskupijskom centru za pastoral mladih Ivan Pavao II. U čijim se prostorijama trenutno nalazimo. Na bini će nam se za nekoliko trenutaka pridružiti vokalno-instrumentalni sastav. A u Centru za pastoral mladih Ivan Pavao II. Papa Franjo otkriće ploču sa posvetom centra Svetom Ivanu Pavlu II. Također, bit će izveden i plesni performans učenika Katoličkog školskog centra Sveti Josip, te izvedba pjesme Hora djece Superar iz Srebrenice. Svakako, povremeno ćemo se uživo uključivati u ono što se događa u pastoralnom centru mladih Ivan Pavao II. A mi krenimo redom. Papa Franjo se nakon slijetanja na Međunarodni aerodrom u Sarajevu uputio u predsjedništvo Bosne i Hercegovine i to kao državnik Vatikana. Poručio je da Sarajevo nije bez razloga prozvano Europskim Jeruzalemom, a predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine istakao je kako je posjeta pape poticaj za dalji dijalog i prevazilaženje podjela u našoj zemlji. Od aerodroma do predsjedništva papa se vozio u Fordu Focusu. Avion Ali Italije sa delegacijom iz Vatikana na čelu sa Papom Franjom na Sarajevski aerodrom sletio je nešto prije 9 sati. Na dočeku su bili prisutni i najmlađi u narodnim nošnjama. Papa ih je sve pozdravio i razgovarao sa njima, a otpjevali su mu i pjesmu. Nakon toga papa se uputio u predsjedništvo, a mnogima je za oko zapeo automobil kojim se papa vozio. Prepoznatljiv po svojoj skromnosti, papa se do predsjedništva Bosne i Hercegovine vozio u automobilu marke Ford Focus. Građani su izašli na ulice kako bi ga pozdravili. U svom obraćanju u predsjedništvu, papa je poručio da Sarajevo ima poseban značaj za Evropu i cijeli svijet. Sarajevo je s pravom dobio naziv Jeruzalem Evrope. Sarajevo predstavlja veliko raskrižje kultura i vjera. Takva uloga zahtjeva da se uvijek iznova grade mostovi i obnavljaju kako bi se osigurali civilizirani odnosi.
Potrebno je osigurati jednakost svih građana pred zakonom, bez obzira na etničku i vjersku pripadnost, poručio je papa. Saradnja u svrhu općeg dobra je itekako moguća. Pluralizam kultura može oživjeti pomirenje i rane mogu zacijeliti zajedničkim hodom. Sa dječicom na aerodromu sam vidio tu nadu. Muslimani, pravoslavci, židovi, katolici i ostale manjine, svi zajedno radosni, puni nade. Spremni smo raditi na ublažavanju pojedinačnih nacionalizama, većoj upućenosti jedni na druge i funkcionalnijoj međusobnoj saradnji, a sve u cilju ostvarenja zajedničkih interesa i ekonomskog napretka cijelog regiona. Podrška razvoju Bosne i Hercegovine su blizina i saradnja međunarodne zajednice, posebno Evropske unije i svih država i organizacija koje djeluju na teritoriji Bosne i Hercegovine, a koje su važne za budućnost, naglasio je papa. Bosna i Hercegovina je sastavni dio Europe. Njeni uspjesi su opomena kako bi se sve snage usmjerile da mirovni procesi moraju postati čvršći i stabilniji. Po izlasku iz zgrade predsjedništva, papa je pustio bijele golubice iz kaveza kao simbol mira. Mir vama! Centralni događaj papina pohoda bila je sveta misa na stadionu Koševo. U molitvi i pjesmi sudjelovalo je blizu 70.000 vjernika. Osim iz Bosne i Hercegovine, hodočasnici su stigli iz Hrvatske, Ukrajine, Kine, Somalije, ali i drugih zemalja. Pape vjernicima uputio poruku mira te pozvao vjernike da grade i stvaraju mir, a ne rat i neslogu. Već od ranih jutarnjih sati hodočasnici su pristizali na stadion Koševo. Papu su dočekali s pjesmom. Budući da se u svijetu trenutno vode toliki oružani sukobi, svima je potreban mir, poručuje papa na svetoj misi. Ističe to jedna vrsta trećeg svjetskog rata koji se vodi u dijelovima, te se u kontekstu globalne komunikacije doživljava prava ratna klima. Voi lo sapete bene. Per averlo sperimentato proprio... Vi to vrlo dobro znate, jer ste sve ovo doživjeli upravo ovdje. Kolika patnja, kolika razaranja, kolika bol. Danas se, draga braćo i sestre, još jednom iz ovoga grada uzdiže vapaj naroda Božjega i svih muškaraca i žena dobre volje. Nikada više rata. Usred ratne klime, poput sunčeve zrake koja prodire kroz oblake, odzvanja Isusova riječ u evanđelju blagomirotvorcima, to jest onima koji tvore mir. Stvarati mir svojevrsno je umijeće, kaže papa. Zahtjeva se strast, strpljivost, iskustvo, postojanost. Blaženi su oni koji siju mir svojim svakdanjim radom, a gestama služenja, bratstva, dijaloga milosrđa. Upravo će se ovi sinovima Božjim zvati, jer Bog sije mir uvijek i posvuda. Samo ako se pomiri s Bogom, čovjek postaje pravi mirotvorec. Papa je pozvao i na praštanje jednih prema drugima, ističući da svi ljudi na zemlji imaju istog oca na nebesima. Ona osoba, onaj narod kojega sam do sada doživljavao kao neprijatelja, zapravo ima isto lice kao i ja. Moje srce, moju dušu, imamo istoga oca na nebesima. Dakle, istinska bi pravednost bila činiti toj osobi, tome narodu, sve ono što bih volio da bude učinjeno meni i mome narodu. Poruku zahvalnosti Svetom Ocu papi uputio je nadbiskup vrhbosanski kardinal Vinko Puljić, te naglasio da je broj katolika u BiH u odnosu na raniji period prepolovljen. Katolička crkva na ovim prostorima je prepolovljena. Danas je svakim danom sve manje. Vaša očinska riječ, pastirska molitva i snažna, vjelodostojna prisutnost daju nam snagu živjeti ovdje i s drugima raditi na izgradnju mira i dijaloga u ovoj zemlji.
Papa je vjernike na kraju pozvao da mole za jednostavno srce puno strpljivosti, želje i zalaganja za pravednost, da stvaraju mir, a ne rat i neslogu. Svetu misu papa je slavio zajedno sa desetinama biskupa i velikim brojem svećenika iz BiH i drugih zemalja, te sa oko 70.000 okupljenih hodočasnika. Sa svećenicima, redovnicama, redovnicima, bogoslovima i sjemeništarcima, papa Franjo se susreo u katedrali Srca Isusova. Dva svećenika, fra Zvonimir Matijević i fra Jozo Puškarić, te redovnica Ljubica Škerija, pred papom su svjedočili o ratnim strahotama koje su preživjeli u Bosni i Hercegovini. Time su željeli ukazati na primjer patnje, ali i oprosta. Papa je nakon toga odbacio govor koji je već bio pripremio, te je počeo govoriti iz srca. Rekao je kako narod koji zaboravi svoju prošlost nema budućnosti. Nemate pravo zaboraviti vašu prošlost, ne da biste se osvetili, već da činite mir, kazao je papa Franjo. Čovjek koji se posvetio Gospodinu, a ne zna oprostiti, ničemu ne služi. Oprostiti nekome neku grubu riječ, nekome s kim si se svađao, nije toliko teško, ali oprostiti onome ko te je mučio je teško. Oni su to učinili i oni propovijedaju o tome kako da se to učini. A nakon susreta sa svećenicima u katedrali Srca Isusova, papa Franjo posjetio je samostan Svetoga križa u Kovačićima. Tamo se poglavar Rimokatoličke crkve susreo i sa poglavarima religijskih zajednica koje su uključene u Međureligijsko vijeće Bosne i Hercegovine. Prilog je u pripremi i emitirat ćemo ga čim bude spreman. Inače, hodočasnici i turisti, ali i domaćini, oduševljeni su atmosferom u glavnom gradu. Poručuju današnje poruke mira, izuzetno su važne za Bosnu i Hercegovinu. Glavnu šetnicu Ferhadiju preplavili su turisti. Najveći broj njih stigao je iz susjedne Hrvatske. Zagreb, Zagreb! Sarajevo već poznajemo, Sarajevo je prekrasno, a od pape smo dobili ono pošto smo i došli. Poruku mira. Poruku mira i blagoslov. Sretni smo, lijepo je bilo. U zajedništvu kad se nekog tako dočeka, pa kogotovo bio, a pogotovo kada je Sveti Otac, onda je to nešto veličanstveno. Dolazim iz najstarije Marijanskog presvetišta Gospe od Otoka i iz rijeku Jadro zovu Hrvatski Jordan. Tako da mi je sad, danas dan i život ispunjen sa susretom sa Svetim Otcem. Jako puno ljudi sa svih strana, sve ih je ujedinio jedan čovjek koji je došao kao apostol mira. Evo sad idemo potražiti, imali smo jednu duhovnu okrepu gore na Koševu, sad imamo potražiti neku tjelesnu okrepu. Prvi put u Sarajevu, prvi put s papom Franjom, prekrasno iskustvo, puno mladih, oduševljenje, poziv na mir. Bilo je predivno, puni smo utisaka i hvala Svetom Ocu što je posjetio Bosnu i Hercegovinu i Sarajevo i što smo mogli doći i misli svih okolnih mjesta da budemo u zajedništvu sa njim. Došli smo iz Bugarske, vrlo smo radosni. Ovo je važan moment za nas. Fantastično. Mislim da je ovo prava slika Sarajeva i mislim da je čast i sreća da je papa izabrao Sarajevo da dođe ovdje. Veliki broj turista značio je i pune smještajne kapacitete. U Sarajevu se danas tražio krevet više. Pa trenutno imamo 12 znači, soba na raspolaganju, od toga 24 ležaja. Večeras smo puni s obzirom da je papa tu u gradu. Imali smo jednog gosta iz Italije, iz Sjedinjenih Američkih Država, jednog mladića koji pretpostavljam da je porijeklom Hrvata, ali živi u Danskoj. Imamo jednu novinarku iz Holandije. Jasno je poslana poruka da je posjeta pape bitna i za svakog stanovnika Bosne i Hercegovine. San snova, ja sam inače sa zborom, tako da sam bila i sudionik. Bila sam tik uz papu, tako da je to bilo nešto fenomenalno. Neopisivo, jednostavno neopisivo. Bio sam na stadionu, dočekao papu, vrlo je odlično, dobro bilo. Nema riječi da se kaže koliko je to svijeta bilo, koliko je to šarenilo, koliko je bijelilo, koliko je uzrak, ruke i takve te stvari. Gradom je danas odisala radost i pjesma. Vjernici iz Pule pjesmom i plesom su kratili vrijeme do dolaska pape Franje u katedralu Srca Isusova. Od
Dolazak pape Franje u Sarajevo prate i stroge mjere sigurnosti. Upozorenja i upute građani Sarajeva shvatili su krajnje ozbiljno, što potvrđuju i pojedine ulice Sarajeva, tihe i puste kao nikada. Građani Sarajeva ipak su oduševljeni atmosferom. Na glavnom gradskom šetalištu i ulicama u centru grada nije se moglo vidjeti veći broj ljudi. Bašte kafića bile su uklonjene, a mjesta za parking ispražnjena. Veliki broj građana i posjetitelja Sarajeva pratilo je prijenos mise uživo ispred katedrale Srca Isusova, koju je predvodio Papa Franjo. Evo što kažu građani Sarajeva koji nisu mogli prisustvovati dočeku pape na stadionu Koševo. Kad vidim kako se toliko to sve čuva, prosto mi je ne mogu ljudi da izađu, bilo koga da dočekaju normalno, nego to je sve tako pod tom nekom presijom da vi nemate taj doživljaj da neko važan dolazi. Vidite, auto proletlo i na tom se sve završi. On je prvo prišao djeci na aerodrom. Svako dijete je pomilovao, ja bi sad plakala. To je strašno, to je jedan vjernik, divan čovjek. Ja nisam katolički vjeroispovist, ja sam muslimanka, ali divan, divan. A naši su napravili bauka, znači svi smo mi mogli izaći na glavnu ulicu kuda će on proći, pozdraviti ga, dočekati ga. Prema reakcijama Sarajlija, dolazak Papa Franje u Sarajevo ima veliki značaj. Mir, suživot i međusobna tolerancija su ono čemu se BiH građani najviše nadaju. Sve najbolje, svaki čovjek koji je dobro je došao u Bosnu i Hercegovinu. Pozitivno, pa šta bude. Valjda će nama biti bolje svima. Kuda se nešto približava između naroda, vjerujte. Da, takav osjećaj ima, ali da li će biti, to jako, jako je teško. Ma sve što se događa, to je fino. I super što je došao. Pozitivno, sigurno. Jer to je velika ličnost, veliki ugledni humanista, sve. Sve da najbolje. Mir, da se narod voli, da mislim nije ovako ko što je do sad. Pa čujte, to u svakom slučaju, to je dobra stvar, jedna stvar koja se dešava u nekim državama nekoliko godina. Ovaj put je došao u Sarajevo, to je u par godina dolaze dvojica papa, što je velika stvar i za samu Bosnu i Hercegovinu, za državu, za promoviranje samo Bosne i Hercegovine i njegove poruke su dobronamjerne u svakom slučaju i taj čovjek je dobro došao bilo gdje, a nekomo li kod nas u Sarajevo. To je jedna za mene najveća radost što može biti. Da ovaj narod jednom dođe sebi da stvarno budemo kao braća. Kao nekada. Nakon prolaska papa Franje i njegove pratnje, saobraćaj se počeo sukcesivno uspostavljati u zavisnosti od ulica, lokacije i satnice prolaska. U nastavku pogledajmo prilog o susreti pape Franje sa poglavarima religijskih zajednica koje su uključene u Međureligijsko vijeće Bosne i Hercegovine. Papa Franjo susreo se sa poglavarima četiri najveće religijske zajednice u našoj zemlji, katoličkom, islamskom, pravoslavnom i jevrejskom. Sveti Otac i ovdje je uputio poruku mira, suživota, tolerancije i praštanja, da bi vjerske lidere ohrabrio da zajedno grade mir, dijalog i ekumenizam. Vaše rad na ovim prostorima veoma dragocjen, a osobito u Sarajevu, raskrižju naroda i kultura, gdje je različitost s jedne strane veliko bogatstvo koje je omogućilo društveni, kulturni i duhovni razvoj ove zemlje, a s druge pak strane bila motivom žalosnih podjela i krvavih ratova. Nadbiskup Vrh Bosanski kardinal Vinko Puljić poželio je dobrodošlicu Svetom Ocu, a obratili su mu se i lideri islamske, pravoslavne i jevrejske zajednice u našoj zemlji. Oni su istakli važnost što je Bosna i Hercegovina prva zemlja u ovom dijelu svijeta koju je papa posjetio. Vaš boravak među nama razumijemo i kao svesrdnu podršku ovoj zemlji, njezinom suverenitetu i njezinoj budućnosti u evropskoj i svjetskoj zajednici slobodnih država. U toj neobjašnjivoj stvarnosti Bosna i Hercegovina može biti čudesno lijepa i gotovo neopisiva zemlja. Zaista mnogo toga divnog i originalno bosansko-hercegovačkog nastalo je upravo prožimanjem različitih kultura, religija i naroda koji ovdje žive. Nećemo vas lagati jer nismo političari i reći da je ovdje sve med i mlijeko, te da problema nema. Ima problema, ali ih mi pokušavamo zajednički riješiti svjesni da nam je moguć opstanak na ovom lijepom dijelu zemaljske kugle
koje nam je Bog dao na korištenje, samo ako budemo radili zajedno. Na kraju posjete samostanu Svetog križa u Kovačićima, Papa Franjo izgovorio je molitvu koja je pripremljena upravo za ovu priliku. Dio di Isacco, Dio di Giacobbe, Re e Signore del passato, del presente, del futuro. Kolege sa BHRT-a odradile su vrhunski posao. Preuzimajući signal BHRT-a, sve najveće svjetske TV kuće prenosile su posjet Pape Franje i to u čak 56 zemalja svijeta. Svjetski, ali i regionalni mediji ponovno govore o Bosni i Hercegovini. Iz Bosne i Hercegovine se ovog puta ne šalju vijesti o prosvjedima, siromaštvu i politici, nego o posjeti poglavara Rimokatoličke crkve Pape Franje, koji je govorio o miru, suživotu, multietičnosti. Za današnju posjetu akreditovano je oko 1300 novinara, a dvorana Zetra pretvorena je u pres centar. Novinari iz cijelog svijeta uživo izvještavaju o posjeti vrhovnog poglavara Rimokatoličke crkve, Papa Franje, koji donosi poruke mira, suživota i tolerancije. Tako svjetska medijska kuća CNN ističe papine riječi kako dolazi u grad i državu koji su jako bitni za Evropu i cijeli svijet. Sarajevo je evropski Jeruzalem. To je grad koji predstavlja raskrsnicu kultura, nacija i religija, koji treba graditi nove ljudske mostove, a zadržati i obnoviti stare, navodi se između ostalog u opsežnom izvještaju CNN-ovih reportera. No ovom izvještaju dan ranije prethodila je tematska priča reportera Nika Robertsona o ratom razrušenom Sarajevu, pripremama i značaju dolaska Svetog Oca u glavni grad BiH. BBC piše kako je Papa Franjo održao misu pred više desetina hiljada katolika na stadionu u BiH. Posjeta Pape Sarajevu ima za cilj promovisanje mira i pomirenja u cijeloj zemlji, ističu iz BBC-a, navodeći kako se vrhovni poglavar susreo sa pripadnicima muslimanske, pravoslavne i jevrejske zajednice tijekom svog jednodnevnog putovanja. O dolasku Pape Franje u Sarajevu pišu svi značajniji svjetski mediji, a među njima su britanski Daily Telegraph, Washington Times, Yahoo News, Reuters. Papa je doputovao kao hodočasnik mira u grad koji je bio poprište dugog rata. Ova balkanska zemlja i dalje je duboko podijeljena, 20 godina nakon rata, i ima velike ekonomske i socijalne probleme, piše švicarski Swiss Info. Danas, kada se obilježava 20. godišnjica od kraja rata, Sarajevo se vratilo normalnom životu. Njegove ulice možete potpuno zamijeniti s nekim u velikim gradovima u Španiji s neprestanim prometom, turistima i mladima koji se druže, piše španski El Mundo. Francuski BFM u svom tekstu o dolasku pape u BiH pisao je o komplikovanom uređenju BiH i podijeli na federaciju i RS, naglasivši kako je upravo razlog papinog dolaska poruka mira, suživota i zajedničkog rada na izgradnji države s naglaskom na dijalog. Medijske pažnje oko posjete pape Franje Sarajevu ne manjka ni u regionalnim medijima. Hrvatska radiotelevizija je u cjelodnevnom prenosu na četvrtom kanalu te putem interneta uživo prenosila posjet pape Franje u Sarajevu. Hrvatski mediji pišu da je na hodočašće u Sarajevo doputovalo više od 23.000 državljana Hrvatske. U live prijenos uključen je bio i Hrvatski radio. Poput hrvatskih i srbijanski mediji pomno prati posjetu poglavara Rimokatoličke crkve Sarajevu. Tako RTS navodi da su u glavnom gradu BiH poduzete sve mjere sigurnosti, a sve u vezi s ovim događajem u koji je, prema preliminarnim procjenama, do sada utrošeno oko 2 miliona maraka, koje su, navodi RTS, do tančina isplanirane. I ostali beogradski mediji ne posustaju s informisanjem. Prednjače Blic, Kurir, Tanjug, pa i Telegraf. Dok za B92 papin posjet BiH izgleda nije toliko zanimljiv. Papa se poklonio pred zastavom zemlje domaćina, odajući na taj način počast državi čiji je danas gost, pišu crnogorske vijesti, te naglašavaju kako papin posjet u BiH nije slučajan u godini kada se navršavaju dvije decenije od potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Svjetski i regionalni mediji će sigurno i u narednim danima sumirati utiske, a najviše one pozitivne, te iz Bosne i Hercegovine poslati pozitivnu sliku zajedništva, mira i međuljudske tolerancije. Ponovno ćemo uživo slikom do Nadbiskupskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II, gdje trenutno Papi Franji pjeva hor djece Superar iz Srebrenice. Thank you.
Djeca iz Srebrenice pjevali su pjesmu Love People u prostorijama Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. Fred. Slikom smo dakle bili u Nadbiskupskom centru za pastoral mladih Ivan Pavao II. Upravo smo čuli izvedbu pjesme Love People koju je izveo hor djece Superar iz Srebrenice. Inače, upravo u centru za mlade Ivan Pavao II. Papa Franjo i posljednji put će se obratiti ovdje u Sarajevu prije svoga odlaska, odnosno povratka u Vatikan. Obratit će se mladima, nakon čega će dati blagoslov pojedinim bračnim parovima, njihovim bebama i djeci sa posebnim potrebama. Odlazak pape Franje iz Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. Predviđen je oko 19 sati i 40 minuta, a nakon toga, odnosno u 20 sati, po protokolu predviđeno je i njegovo napuštanje Bosne i Hercegovine, odnosno polijetanje aviona Al Italija koji službeno prevozi papu na njegovim međunarodnim putovanjima za Vatikan. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak sudjelovao je na forumu o pitanjima globalne, transatlantske i sigurnosti u jugoistočnoj Europi koji se održava u Budvi. Forum je okupio ministre vanjskih poslova, odbrane, policije i sigurnosnih agencija zemalja jugoistočne Europe, zvaničnike NATO-a i SAD-a, uključujući i specijalnog izaslanika američkog predsjednika za borbu protiv ISIL-a, generala Johna Allena. Ministar Crnadak je istakao da Bosna i Hercegovina ostaje privržena naporima međunarodne zajednice u borbi protiv suvremenih sigurnosnih izazova, što je potvrdila i priključivanjem globalnoj koaliciji protiv ISIL-a te pružanjem podrške regionalnoj suradnji protiv terorizma. Mislim zaista da ovo treba da razbije iluziju kod svih onih koji nisu htjeli da prihvate da mi objektivno imamo taj problem u Bosni i Hercegovini, i mislim da ovo je dokaz da je dobro što imamo zakon o sankcionisanju ratovanja u stranim državama, da ga moramo striktno primjenjivati, da moramo prema svim ljudima koji su uključeni u takve aktivnosti da budemo vrlo oštri, jer se radi o direktnoj prijetnji za bezbjednost svih ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini. Povratka iz SAD-a, srbijanski premijer Aleksandar Vučić izjavio je kako će građani Srbije vrlo brzo vidjeti značajnu političku i ekonomsku korist od njegove posjete Americi. Građani će imati značajne koristi u budućnosti u smislu političke stabilnosti, napretka ka Evropskoj uniji, investicijama, rekao je Vučić. Mislim da ćemo u naredna 2-3 mjeseca dobiti jasan odgovor o otvaranju poglavlja u narednih nekoliko mjeseci nove američke investicije, kao i proširenje investicionih kapaciteta onih koji već posluju u Srbiji, istakao je Vučić. Europska unija produžila je restriktivne mjere za troje ukrajinskih državljana koji su osumnjičeni za financijske malverzacije tijekom vladavine bivšeg predsjednika Viktora Janukovića. Bivšim ministrima Oleni Lukaš i Dmitru Tabačniku, kao i biznismenu Sergeju Kljujevu, produžene su sankcije. Ukrajinske vlasti tvrde da su Janukovići i njegovi suradnici tijekom četverogodišnje vladavine pronevjerili najmanje 30 milijardi dolara iz državnog proračuna. Samo luđak može zamisliti ruski napad na NATO, poručio je to Vladimir Putin. Zapadno viđenje opasne Rusije ne treba shvatiti ozbiljno, a globalni konflikt je jednostavno nezamisliv. Mislim da neke zemlje jednostavno iskorištavaju strah svojih građana. Oni žele igrati ulogu graničnih zemalja koje bi trebale dobiti dodatnu ekonomsku, financijsku i vojnu pomoć, rekao je Putin. Kurdske vlasti nedavno su objavile da imaju dokaz da Islamska država koristila klor protiv Pašmergi i Sjevernom Iraku. Reagirala je i ministrica vanjskih poslova Australije, Julie Bishop, poručivši da militanti Islamske države čine ozbiljne napore u pokušaju da razviju kemijsko oružje.
Širenje militantnih skupina poput Islamske države predstavlja jednu od najvećih sigurnosnih prijetnji sa kojima smo danas suočeni. Korištenje hlora i novačenje koje provodi Islamska država među dobro tehnički osposobljenim profesionalcima, uključujući i one sa zapada, pokazali su da postoje ozbiljni napori u razvoju hemijskog oružja. Toliko u Dnevniku, slijedi sport i prognoza vremena. Hvala na povjerenju i lijep pozdrav.